31. ožujka 1991. dogodio se takozvani krvavi Uskrs, događaj koji je obilježio na neki način nakon Pakračke bitke načeo tu priču o Domovinskom ratu. Tijekom tog incidenta zabilježena je prva žrtva Domovinskog rata, riječ je o Josipu Joviću, a u toj akciji našli ste se i vi. E, vidite, ja se našao i u akciji prije, znači Pakrac koju ste spomenuli malo prije, iza toga Plitice, kako nazivaju krvavi Uskrs, pokojni Josip Jović i još 75 pripadnika bilo je kod mene u autobusu, ja sam vozio taj autobus i sami me Bog spasio, jer sam pogođen, to ću vam dati fotografije s koje ćete vidjeti, u pušku koju sam imao preko prsi. Znači, metak je pogodio tako da je skliznuo, izišao je van kroz vrata, a došao je između glave generala Lucića, brigadnog generala Zdravka Andabaka, i mene je pogodilo tako u pušku sa desne strane gdje sam ja vozio. Sjećam se vrlo dobro tada, ispred mene su išla dva borbena oklopna vozila i na Motorolu smo čuli Gama 1-2, nailazimo na barikade. Barikade bila je bukva koja je bila postavljena i tu je osula paljba koja je trajala možda nekih, ajmo reći, nekoliko sekundi, pola znači, minute. Vi ste zapravo upali u klopku? Pa upali smo u klopku, tako je, postavili su nam. Tukli su sa lijeve i desne strane po nama i svi koji su ranjeni, ranjeni su u autobusu. Niti jedan poslije u akciji koja je trajala još 2 sata do pošte na Plitvicama nije ranjen, jedino što je poginio pokojni Josip Jović, evo koji je skupa, bili smo zajedno u autobusu, ovi koji su ostali ranjeni, najteže je bio ranjen Ivan Niža, kojeg sam vidio prvi put prije 5 godina na Plitvicama, na 25. obljetnicu došao na obilježavanje, kao što sam i ja, i razgovarali smo malo o tome, jer on je najteže bio ranjen u Kralježnicu. Ranjenike su prevezli na Rebro u bolnicu, pokojni Josip Jović je još bio živ, znači nije odmah preminuo na licu mjesta. Mi smo ostali čuvati položaje i vidjet ćete iz papira koje ću vam dati. Mario Profaca je sa mnom tada napravio na intervju. Negdje poslije podne, oko 15 sati, ja sam osobno zarobio Grbić Petra zvanog Batu. Imao je Fiat Tipo, tako da se sjećam kao da je juče. Ja kad stisnem oči točno znam kako je bilo. Došla je takozvana vražija, ta JNA. Na čelu njih je bio Hrvat Mateša, sve su bili zapovjednici u JNA tada Hrvati. Mi smo ostali tu znači na Plitvicama 2 dana, bilo povlačenje, povlačili smo se nazad u Zagreb. Taj autobus koji je pogođen, iz fotografija ćete vidjeti da je bio pogođen sa lijeve strane negdje od polovice prema zadnjem kraju u stakla, odnosno u nosač ovih bočnih stakala, i iz te tromblonske mine nije izvađen osigurač. Da li je taj koji je pucao nije htio imati na duši da je izvađen osigurač, onda bi svi izginuli koji smo bili u autobusu. E sad ćete vi možda postaviti pitanje kako to autobus ima 53 sjedala, a da je nas bilo 75. Zato što smo iz Zagreba, iz Rakitija, navečer kad smo krenuli, išli smo starom Karlovačkom cestom preko Jastrebarskog. Došli smo do Veljuna, u Veljunu je jedan od ta 3 autobusa koji su išli za mene, ja sam išao prvi, ostao u kvaru. I onda smo mi raspodijelili putnike, 25 u moj autobus, 25 u ovaj autobus. Drugi koji je išao iza mene, gospodin Malekin i gospodin Milan Begić, nas 3 smo bili vozači, još je nešto bilo, ovi koji su vozili logistiku kamiona Zagrebačkih transporta, koji su vozili logistiku iza nas. No za one koji ne znaju, zašto su pripadnici MUP-a, Rakitje i ATO-a Lučko uopće krenuli tada u Srbiju? Pa krenuli smo jer su oni okupirali, znači Hrvatska država koja je legalno imala svoje snage, svoju policijsku postaju na Plitvicama, oni su okupirali ti odmetnici, četnici, ti paravojni, bilo ih je koji nisu imali, imali samo oružje, ali u civilnim odorama okupirali Plitvice i Plitvička jezera, tu je bilo dosta i turista i policijsku postaju na Plitvicama. Znači mi smo išli da
deblokiramo policijsku postaju, da se uspostavi normalno, da se može funkcionirati, da promet ide. Oni su to ciljano, sve smišljeno. I sjećam se vrlo dobro da ima golfa nekog Trule Višnje, Goran Hadžić i Borivoje Savić, tako je, koji su zarobljeni. Tada i onda su nam pričali priče tada da su oni bili na nekim sastancima, da uopće nisu kakvi. To je sve bila organizacija uvezana, da, to je logistički, logistički potpomognuta sa svim streljivom i puškama i sa svim od takozvane JNA. Znači, JNA ih je naoružala i sjećam se vrlo dobro da smo mi tu večer imali u planu da idemo osloboditi i deblokirati i Korenicu. Navodno se tamo okupljali, pa je bilo tada peta kolona, to valjda Udba Kos, koji su bacali dezinformacije da će oni krenuti iz Korenice. Mi smo tako bili nabrijani, vjerujte mi, golim rukama ne bi se bojali krenuti naprijed da idemo deblokirati Korenicu, ali smo izvršavali zapovjed vrhovništva. Vrhovnik i predsjednik je bio predsjednik Tuđman, ništa nismo radili na svoju ruku. Predsjednik Tuđman je izdao zapovjed, znači, da se ide u deblokadu policijske postaje. Zapovjednik svih specijalnih, znači, antiterorističke akcije Lučko i Rakitija bio je general Marko Lukić, a zapovjednik Rakitija, jedinice za posebne namjene, bio je general Josip Plucić. Ja sam imao takvu sreću da sam ostao, preživio, pogođen u pušku, znači, ko zna kako bi to... Spomenuli ste da Josip Jović još neko kratko vrijeme bio živ. Tako je. Oni nisu tada htjeli poslati helikopter. JNA, tražili smo od njih tada Rašeta, koji je bio tada u Zagrebu, tu ispred JNA, glavni zapovjednik. Nisu htjeli dati helikopter da može se spustiti, da prebacimo ranjenika, a mi smo sa njihove strane, bio jedan ranjen odmah, možda nekih 50 metara gdje je poginio Josip Jović u jednoj trafostanici od Elektre. Tu je jedan njihov bio ranjen pripadnik u odori JNA, paravojni, tko je bio, ja više i ne znam, ali znam da je smješten uredno u Zagreb na Rebru u bolnicu i da je bio, znači, ne samo hospitaliziran, nego da mu je pružena sva pomoć. Sad, di je taj čovjek i kako je to, treba ući u arhivu, tko je on i sve ostalo. Prema svima smo ponašali se onako kako treba, prema svim tim zarobljenicima. Mnogi su kasnije davali ovakve i onakve izjave. Sjećam se vrlo dobro da taj Grbić Petar, zvani Bata, kad sam ja uzeo mu pušku i pištolj, oba dva oruđa, znači, imali su unutar metak u cijevi. Pitao sam ga zašto metak u cijevi, kaže, ma iz sigurnosnih razloga, ja idem tražiti brata. On je bio iz sela Mukinja, tu je bio neka šef u tim restoranima. Prema tome, sve to bilo smišljeno, hvala Bogu, prema pokojnom, treba se pokloniti, ja idem rado prisjetiti se svake godine. Moram priznati, zadnjih 5 godina nisam išao iz razloga što sam doživio jednu malu neugodnost, o tom neću pričati, i general Marko Lukić i ja, od tih iz protokola gdje su nas turkali tamo negdje pozadi, ovi koji nigdje nisu bili, gledali su možda na televiziji, ne znam koliko su bili uključeni u obranu. Poslije, znači, tadašnje vlasti koja je bila koalicijska, HDZ i MOST, Vlaho Orepić je bio ministar unutarnjih poslova, bili smo pozvani službeno i kad smo došli tamo unutar, rekli su za Marka Lukića i mene da nema mjesta unutar u restoranu, da nismo predviđeni protokolom. Ja sam izašao, pojeo grah, pitao treba li nešto plati, otišao za Zagreb i nisam išao zadnjih 5 godina, niti me nitko službeno pozivao, službeno, prije 30 godina. Ali ste, koliko čujem, službeno prvi put pozvani na Plitvice na obilježavanje. Točno je. Čiji ste aktivni sudionik, pa je jako čudno zapravo da ste prvi puta pozvani. Pa vidite, žalostim, ja ne znam što se to dešava u našoj toj lijepoj Hrvatskoj, da navodno je u petak bio sastanak u Ministarstvu unutarnjih poslova, pozvani su predstavnici razno raznih udruga, tko predstavlja te udruge. Ja se ne bavim tračom i to sve ostalo. Mene nitko nije pozivao, kažem, zadnjih 5 godina, ali sam dobio u
subotu znači mail iz ureda predsjednika Republike gospodina Zorana Milanovića da budem dio službene delegacije s njime da položimo vijenac i zapalimo svijeću 31. ožujka ujutru u 9 sati, ne samo ja, nego i general Marko Lukić, što sam ja uredno potvrdio, ako me poziva institucija predsjednika Republike, da službeno prvi put nakon 30 godina dođem i poklonim se. Znači, ja kako prolazim na Plitvice, svratim, zapalim svijeću. Ali sada prvi put, službeno nakon 30 godina, 30. obljetnica, meni je to čast da sam pozvan od institucije. Mi ćemo ponijeti svijeće, predsjednik Republike će položiti vijenac, dobili smo protokol. Evo, dakle, ured predsjednika je po prvi puta prepoznao da je Ljubo Česić Rojs, general, hrvatski general, dužan biti na mjestu akcije u kojoj je bio aktivan sudionik. Dakle. Međutim, predsjednik je posljednjih dana poprilično dobro raspoložen, pa me zanima, je li vas malo strah što će reći na obljetnici? Što će mi biti strah? Očekivati? Pa svi znaju da sam ja HDZ-ovac, doktora Franje Tuđmana, HDZ doktora Franje Tuđmana, ostali me ne zanimaju, ni HDZ Brisela, ni ne znam nija čega, onaj čvrsti i ostaću vjeran do groba Franju Tuđmanu i Gojku Šušku. Drugi me nitko ne zanima, ne ulazim u te sa političke vode tko će biti predsjednik Vrhovnog suda, to me ne zanima, pratim se. Ali mi se gadi to da se sada u ove dane da se dijele, svađaju, to nije dobro jer zajedništva bez jedinstva domovinske istine Hrvatske ne bilo slobodne i nezavisne Hrvatske države. Prema tome, što će me, od koga, ja se nisam bojao ni prije 30 godina, ni prije, pa da se sada bojim ići zapaliti svijeću svome kolegi, prijatelju, suborcu, pokojnom Josipu Joviću, čiju sam majku posjećivao kod njih doma. Išao sam paliti svijeće i vijenac polagati u Aržano, u njegovo rodno mjesto, u njegovu rodnu kuću gdje je bio rođen. I ja moram priznati, ja sam počašćen s time da sam prvi put pozvan službeno, odazvat ću se i poslali su, ako nemam prijevoz, da će poslati po mene prijevoz. Ja sam u mirovini pa vozim se sa svojim autom, general Marko Lukić i ja idemo. Na Plitvice obilježiti 30. obljetnicu i po konce svom subotu. Lijepo ste završili ovaj razgovor. Ja vam se zahvaljujem i nadam se nekoj novoj prigodi. Jer ova akcija nije bila jedina akcija u kojoj ste vi sudjelovali. Brojne su vojno-redarstvene akcije u kojima ste bili sudionik, pa vjerujem da ćemo popričati još koji put.